Misnim slavljem u Đakovačkoj katedrali obilježena je 20. godišnjica smrti đakovačko-srijemskog biskupa Ćirila Kosa. Svetu misu predslavio je đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić, a u koncelebraciji su bili i umirovljeni nadbiskup Marin Srakić te pomoćni biskup Ivan Ćurić i još četvorica svećenika. Toga dana bio je i rođendan nadbiskupa Srakića, pa mu je nadbiskup Hranić na početku misnog slavlja uputio zahvalu i čestitku. U svojoj propovjedi nadbiskup kazao kako je pokojni biskup Kos poput Abrahama ispovjedao vjeru i u njoj ostao postojan kao uznik i robijaš komunističkog režima. Pokojni biskup Ćiril je poslije svećeničkog ređenja imenovan najprije kapelanom u Srijemskoj Mitrovici. Službu je obavljao u veoma teškoj situaciji kad su komunističke vlasti zatvorile, a potom i ubile srijemsko-mitrovačkoga župnika, te provodile masovna ubijanja tisuća mitrovačkih muževa i mladića. I godinama je Srijemska Mitrovica bila preplavljena udovicama u Crnini, koje su same podizale i odgajale svoju djecu, a da nisu smjele niti spomenuti okrutno stradanje i smrt svojih muževa. Biskup Ćiril se ondje kalio kao istinski pastir ucviljenoga i uplašenoga stada i kao Kristov svjedok. Snagom vjere i on je poput nosača uzetoga iz današnjega evanđelja donosio pred noge Krista gospodina tolike svoje župljane, iznemogle i paralizirane zbog terora kojemu su bili izloženi. Potom je, nastavio je nadbiskup Hranić, bio poslan za župnika u Trnjane, a zatim u bogoslovno sjemenište u Đakovo, gdje je bio dugogodišnji omiljeni duhovnik i vrsni odgojitelj tadašnjih bogoslova. Na montiranom procesu 1959. zajedno s još nekoliko drugih svećenika, profesora i bogoslova, Ćiril Kos je osuđen na 7 godina zatvora, a robijao je u Staroj Gradiški. O njegovoj vjeri i duhovnom profilu snažno svjedoči i njegov, među ostalim, duhovni dnevnik, kojega je u zatvoru pisao na toaletnom papiru i koji se čuva u našem sada nadbiskupijskom arhivu. Biskup Ćiril nije njegovao, iako je sasvim nepravedno bio optužen, nije njegovao niti najmanje gorčine, niti je osuđivao predstavnike režima koji ga je zatvorio i nepravedno osudio na robiju. O tome govori i njegova redovita razmjena čestitki o novoj godini nakon izlaska iz zatvora sa sucem istražiteljem u istražnom zatvoru u Osijeku te s referentom za preodgoj kazneno-popravnoga doma Stara Gradiška u odjelu za izradu cisterni gdje je kao robijaš morao raditi biskup Ćiril. Ćiril Kos je godine 1973. imenovan đakovačkim i srijemskim biskupom. Zatekao je teško stanje i podijeljenost među klerom, ali je svojom dobrotom i strpljivošću uspio ujediniti kler i unaprijediti pastoralno-katehetsko djelovanje u biskupiji, zaključio je nadbiskup Hranić, koji je na kraju misnog slavlja pozvao vjernike u kriptu katedrale, gdje je predvodio molitvu za biskupa Kosa na njegovu grobu.